Pratite li i vi Doru, hrvatski izbor za pjesmu Eurovizije? Ako da, u idućih 40 minuta zasigurno ćete prepoznati mnoge pjesme koje ste voljeli. Priča o Dori ujedno je i priča o Hrvatskoj, o tome kako smo tražili svoj glazbeni identitet u Europi, te o svemu što nam se događalo paralelno s Dorom. Zato ostanite uz vaš ekran i doznajte o čemu se sve pjevalo na Dori, te tko su apsolutni rekorderi po broju nastupa na ovom festivalu. Nadam se da ste spremni za ovo glazbeno putovanje u prošlost. U njemu možete očekivati nešto nostalgije, malo osmijeha i puno zanimljivosti koje će vam dočarati duh vremena u kojem smo živjeli. Krenimo! Iz kristalne dvorane hotela Kvarner u Opatiji. Prvi hrvatski izbor za pjesmu Eurovizije održan je 1993. Održan je u Opatiji, u kristalnoj dvorani hotela Kvarner, koja će dugo biti zaštitni znak toga festivala. Prvi hrvatski izbor vodili su Sanja Doležal i Frano Lasić. Želimo vam lijepu, ugodnu i naravno mirnu večer. Te tada sve prisutni Ljudevit Grgurić Grga. Na festivalu se natjecalo 15 izvođača. Među njima javnosti su se tad predstavile i neke buduće velike zvijezde 90-ih, poput Nine Badrić, Alke Vujice i grupe K2, koja će poslije postati poznata kao Divas. Znakovito, buduće divasice te su godine osvojile posljednje mjesto i 0 bodova. Inače, te se godine u medijima pisalo i o 16. diskvalificiranoj pjesmi. Bila je to pjesma Aleluja, skladatelja Tončija Huljića, koju je trebala izvesti grupa Magazin. Hrvatska televizija diskvalificirala je pjesmu pod obrazloženjem da je ona javno izvedena prije festivala, što je bilo suprotno tadašnjim pravilima. Kad je u pitanju pjesma Aleluja, na internetu kruži netočan podatak kako je Magazin s tom pjesmom pobjedio na Croviziji 92. koja uopće nije ni planirana. Naime, 92. Hrvatska još nije bila članicom EBU-a, odnosno Europske radiodifuzijske unije, pa sukladno tome nije ni mogla prijaviti pjesmu na Eurosong. Osim toga, u proljeće 92. Hrvatska je imala puno većih briga od Eurovizije. Poanta ove priče je, dragi novinari, provjeravajte činjenice koje preuzimate s interneta. No, vratimo se na prvi hrvatski izbor 93. Borba za pobjedu povela se između jednog tipičnog šlagera u izvođenju Maje Blagdan i najviše bodova Varaždinci su dali skladbi pod rednim brojem 7 Don't Ever Cry, te pjesme Don't Ever Cry grupe Put, koja je naposljetku i pobjedila. Do Eurosonga, međutim, čekala ih je još jedna prepreka. Bilo je to prednatjecanje održano u Ljubljani za 7 zemalja iz bivšeg socijalističkog bloka. Od njih 7, samo su 3 dobivale pravo nastupa na Eurosongu. Zato je bilo prilično iznenađenje kad su sva 3 mjesta zauzele države nastale raspadom bivše Jugoslavije. Prolasku hrvatske pjesme svakako je doprinijela i Ksenija Urličić, koja je u to vrijeme bila voditeljica hrvatske delegacije za Eurosong.
I predsjednici žirija su nam uputili faksove ovdje u Opatiji, tu su svi faksovi. Bajna, biseru ti našeg mora, ti si najljepša tajna i naš ljubavni san. Sljedeće godine u Opatiji je uvjerljivo pobjedio Toni Cetinski, ostavivši na drugom mjestu svog mlađeg brata Matea. Nek ti bude ljubav sva, moja je duša umorna. Prateće vokale u Tonijevoj pjesmi izvodile su buduće divasice. Zanimljivo, tijekom Eurosonga u Dublinu te godine domaćini Irci su procijenili da hrvatskoj delegaciji trebaju posebni zaštitari i pratnja. Bez njih Toni i ostatak ekipe nisu smjeli doslovno nikamo. Naravno, razlog za takav tretman bio je rat u Hrvatskoj, a osim Tonijeve ekipe, Irci su posebnu zaštitu dodijelili još i delegacijama Bosne i Hercegovine te Ujedinjenog Kraljevstva. Inače, većina pjesama na hrvatskom izboru 1994. više je podsjećala na Splitski festival nego na Euroviziju. No, od 1995. godine se i to polako počinje mijenjati. Od te godine, naime, na Doru se sve više probija tada ultra popularni dance. Time Dora postaje raznovrsnija, ali i sve popularnija kod mladih. Iste 1995. godine prvi put je uveden i naziv Dora, te famozna statua autora Ivice Propadala. 1995. su prvi put snimljene i takozvane razglednice, u kojima izvođači predstavljaju hrvatske gradove, a ono što upada u oči su tragovi rata na brojnim građevinama, primjerice vreće pijeska u Županji, skele za obnovu u Gospiću, Vinkovačka crkva bez tornja ili korzo u Slavonskom Brodu bez žive duše. Tad nam to možda i nije bilo čudno, no sad vidimo da 90-ih nismo baš živjeli u normalnim uvjetima. Štovani gledatelji, dobra vam večer. Srdačan pozdrav raspjevanoj Opatiji. Doru 95. ponovo su vodili Mirko Fodor i Danijela Trbović. A zanimljivo, jedna od pjesama pjevala je o emisiji Hit Depo, koja je i proslavila tu voditeljicu. Osim o Hit Depou, te se godine na Dori pjevalo o miru u svijetu, o suzi koju je odveo DJ, o djevojačkoj čednosti, te naravno o ljubavi. Ja te ljubim, ti si boginja. Drugo mjesto osvojio je Oliver Dragojević, a pobjedu su nadmoćno odnijeli Magazin i operna pjevačica Lidija Horvat-Dunjko. Njihova pjesma Nostalgija u Dublinu će poslije osvojiti visoko 6. mjesto. Dakle, još uvijek je prva Nostalgija sa 124 boda. Nakon što je pažljivo poslušao i pogledao svih 20 skladbi, žiri grada Siska donio je sljedeću odluku. Sljedeće 96. godine nije bio raspisan klasičan natječaj za Doru.
Umjesto toga, hrvatska televizija naručila je 15 pjesama direktno od tada najizvođenijih hrvatskih skladatelja, te još 5 dodatnih pjesama po odabiru producenata. Sjeti se vina i pjesama i naših godina. Pobjedu je nadmoćno odnijela Maja Blagdan s pjesmom Zrinka Tutića Sveta ljubav, koja će poslije na Eurosongu u Oslu osvojiti 4. mjesto. Inače, na toj Dori široj javnosti su se prvi put predstavili tada nepoznati izvođači kao što su Giuliano, Vjerovao nisam da još ljubav postoji. Sasvim svejedno je. Petar Grašo, grupa Divas prvi put pod tim imenom, te Jelena Rozga, koja je ujedno osvojila 2. mjesto. Ja hodam na prstima. Na Dori 97. pobjednice su bile riječka grupa Eni, što je predstavljalo prilično iznenađenje. Mediji su ih ubrzo prozvali hrvatskim Spice Girls, no na Euroviziji se baš i nisu proslavile. Drugo mjesto tad je osvojio Petar Grašo sa samo 9 bodova manje. Idi, zauvijek zalupi vratima. Dora 98. nije donijela velika iznenađenja. Pobjedu je uvjerljivo odnijela Danijela, osvojivši simpatije kako hrvatskih žirija, tako i gledatelja koji su prvi puta mogli glasati putem telefona. Pjesma Neka mi ne svane, autora Petra Graše, poslije je na Eurosongu osvojila visoko 5. mjesto. Javnost će kasnije doznati da su Grašo i Danijela tad već bili ne samo glazbeni, nego i ljubavni par. Neka me bez tebe ne probude, neka mi ne svane, neka čakneš nje. Inače, na Dori se natjecala i Danijelina sestra Izabela. Još te volim kao nekada. Kao i grupa Kolonija, koja će idućih desetljeća žariti i paliti hrvatskom estradom. U ritmu ljubavi, nek se raskini saj, okovi svi. 99. godine Dora je prvi put održana u Zagrebu, u studiju Jadran filma. Vodili su je Vlatka Pokos i Oliver Mlakar, a za put u Jeruzalem natjecale su se 24 pjesme. Pobjednička pjesma bila je prilično logičan izbor. I publika i žiriji jednoglasno su odabrali Doris Dragović s pjesmom Tončija Huljića Marija Magdalena. Ona je u Jeruzalemu osvojila 4. mjesto. Ova žena zna da ti pripada sve. Marija Magdalena. 2000. godine Dora se vratila u Opatiju, a natjecalo se čak 26 pjesama. Bitka za pobjednika povela se između Vane Pod rednim brojem 14. Daj mi daj i Kao rijeka moru pobjegla. i Gorana Karana. Ostani ovu noć kad svi mi prijete, ostani. Pobjedio je Goran Karan, a znakovito jedino od žirija svoga grada, Splita, nije dobio ni jedan jedini bod. Čekaju me prvo švedske skale,
za trening, za početak se malo dovedemo u formu, onda ćemo vježbati malo švedski jezik i tako dalje. Šalim se. Na Euroviziji u Štokholmu osvojio je 9. mjesto. Drugoplasirana Vana vratila se na Doru već sljedeće godine, nastupivši ondje u 9. mjesecu trudnoće. Od te godine Dora više nije bila u rukama Ksenije Urličić. Međutim, sustav koji je bivša urednica izgradila nastavio je funkcionirati još nekoliko godina. Doru je i dalje pratilo mnogo ljudi, na njoj su nastupali poznati izvođači, Pojdi za mene, jer toliko te ljubim. a pobjednici su ostvarivali solidne rezultate na Eurosongu. Svijetu toga zna, trebam te ja, strugama ljubavi. Sljedeće godine na Dori pobjeđuje Vesna Pisarović, koja u glasanju osvaja čak 10 dvanaestica i samo 1 desetku. Međutim, tadašnjim urednicima na HRT-u to kao da nije bilo dovoljno, pa Vesna odlazi na Eurosong s potpuno novim, banalnim stihovima na engleskom jeziku, s prilično izmijenjenim aranžmanom, a mijenjaju je čak i styling. Kao rezultat svih tih promjena, čarolija pjesme negdje se jednostavno izgubila. Sasvim sigurna sam ja, da si moja sudbina, nemoj niko pustiti, da nam ovo uništi. Dobra jesam, ali nisam kao cvetica. Nema veze, ti si lutko, čista petica. 2003. godine prvi put se održavaju 3 večeri Dore, a gledatelji pobjednika biraju isključivo putem telefonskog glasanja. U prvoj polufinalnoj večeri pobjedila je Maja Šuput. U drugom polufinalu pobjedila je grupa Karma, čija je pjevačica Tara tad zbog prehlade ostala bez glasa, Osjećam, ploviš kroz krv, već osjećam i uzalud govore da ti nisi za mene. Više nisam tvoja, nisam ona koja trpi da bi bila voljena. a u finalu je pobjedila Klaudija Beni, koja je iza sebe na drugom mjestu ostavila budući veliki hit Nine Badrić Čarobno jutro. Čarobno jutro u očima mojim, kad tvoja sam sva. Na Dori 2004. u prvoj polufinalnoj večeri pobjedio je Jacques Houdek. Nema razloga da ne osjetiš plan mojih planova. U drugoj Ivan Mikulić, koji je ujedno postao i pobjednik u finalu, ostavivši na drugom mjestu Andreu s pjesmom Noa. Daješ mi krila za život cijeli, prava je ljubav. 2005. ponovo su odlučivali i gledatelji i žiriji. Žiriji je favorizirao pjesmu Nazaret grupe Magazin. A publika Borisa Novkovića. Budući da je u takozvanom superfinalu pobjednika birala isključivo publika, i to između 3 najbolje plasirane pjesme, Boris je na kraju osvojio čak 42.000 glasova. I opet Dunavom plove brodovi, a ti više za mene ne brini.
dok je magazin imao oko 18.000. Jedan je spasio svijet. Treća je pak bila Daniela s 8.000 glasova. Za tebe rođena, od drugih voljena. Inače, jedan od većih hitova s te Dore postala je pjesma Proljeće u izvedbi Luke Nižetića i Klape Nostalgija. Proljeće je, a u meni nemir, od sreće bi zagrlio svemir. Proljeće je... 2006. godine u prvoj polufinalnoj večeri pobjedila je Tina Vukov. Na hladnom staklu prozora ja sam napisala. U drugoj, Kraljevi ulice, a u finalu Severina. Jer još trava nije nikla, tamo gdje je stala moja štikla. Oj da da, oj da da, oj da daj, daj. Inače, tog se proljeća zbog Severine dosta raspravljalo o Dori. Jedni su se zgražali nad njenim stihovima, a drugi su govorili da je baš ona pravi autohtoni predstavnik Hrvatske. Sve u svemu, na Eurosongu je osvojila zlatnu sredinu i treba će čekati punih 11 godina dok Hrvatska ponovno dosegne plasman na sredini tablice Eurosonga. Pravo razvodnjavanje što se tiče konkurencije na Dori počelo je 2007. godine. Tada su polufinala osvojili Dragonfly i Dado Topić te Tina Vukov. Sad mogu vani ostati do jutra, mamu to ne brine. Dok su pobjednici u finalu ponovo bili Dragonfly i Dado Topić. Zanimljivo, drugo mjesto i najviše glasova publike u finalu dobili su Kraljevi ulice i Sandra Bagarić, dok je na trećem mjestu bila pjesma Moj svijet, koja je na Doru ušla kao rezerva. Bićemo svira jazz, bit ćete pizza ples, a zemlja nek se vrti mambo tango. Moj svijet, to je nebo kojim letim ja. Te godine Hrvatska prvi put nije prošla u finale, no bila je to tek uvertira u izbor osrednjih i slabijih pjesama koje će slijediti idućih godina. 2008. kako se to već nekoliko puta događalo, lanjski drugoplasirani izvođač osvaja pobjedu na Dori. Bili su to Kraljevi ulice, zagrebački bend koji je najviše nastupao na ulicama europskih gradova. U finalu su međutim imali isti broj bodova kao Antonija Šola. Ovo je moja zemlja, moji svi, ali u srcu majko oni jedini. Kraljevi ulice otputovali su na Euroviziju u Beograd zahvaljujući tadašnjem pravilu da u slučaju izjednačenosti pobjednik bude onaj tko dobije više bodova od žirija. Dakle, suprotno nego danas. A ako se pitate što im je značilo ovo 75 cents u nazivu, to se odnosilo na njihovog člana Lacija, koji je tada imao 75 godina, što ga je činilo najstarijim izvođačem na beogradskoj Euroviziji. Govore mi danas da sam u banani, tehnološki otpad. 2009. kao i godinu ranije, ponovo se održava jedno polufinale,
u kojem su pobjedili Tomislav Bralić i Klapa Intrade. Pismo naša, još nas ima, još smo tu. Pobjednik u finalu bila je pjesma skladatelja Tončija Huljića. Inače, nakon ove pjesme trebat će proći punih 7 godina da se Hrvatska opet plasira u finale Eurosonga. I sunca nisam vidio. 2010. u polufinalu pobjeđuje Doris Teur, pjevačica za koju više nikad nismo čuli, a finale je osvojila grupa Feminem s pjesmom Lako je sve. Inače, ako vas zanima više o tome kako su se sve ove pjesme plasirale na Eurosongu, potražite link na kraju ovog videa. – 2011. Hrvatska televizija je odlučila potpuno promijeniti koncept Dore. Umjesto popularnog festivalskog oblika, tadašnji urednik odlučuje ju pretvoriti u reality show. Reality show održavao se skoro mjesec i pol, u čak 7 emisija. Naravno, Hrvatska televizija to je objasnila time da i Njemačka ima sličan format, a oni su eto 2010. pobjedili na Euroviziji, pa valjda znaju bolje od nas. Za reality show održana je audicija, a ondje su se uglavnom pojavili slabije poznati i potpuno nepoznati izvođači. Među njima, kao favorit se s pravom izdvojio Jacques Houdek, tada najveća zvijezda među natjecateljima. Jacques je uspio doći do finala, u kome mu je suparnica bila Darija Kincer, za koju prije i poslije te godine više nikad nismo čuli. Darija je inače rođena u Njemačkoj, po tati Njemica, po mami Hrvatica, a gledateljima je uglavnom bila simpatična zbog svog govora, s jakim njemačkim naglaskom i mekim L. Ok, ne znam cijelu pjesmu, ali malo nešto. Ok. Bilo kako bilo, Darija i Jacques u finalu su izveli po 3 iste pjesme. Tako da je i prvo i drugo mjesto osvojila pjesma Lahor, autora Borisa Đurđevića iz benda Kolonija. Zanimljivo, te su godine publika i žiriji ponovo glasali različito, tako da je najviše bodova gledatelja dobila pjesma Stotinama godina, koja će poslije postati priličan hit. No, već znate priču. Tad je žiri, sastavljen od samo 3 člana, imao prevagu nad tisućama glasova gledatelja. Stjecao se dojam da je Hrvatska televizija te godine prilično sabotirala Žaka, međutim 6 godina poslije poslaće ga na Eurosong direktnim izborom, kao da su mu se željeli iskupiti za ovaj promašaj iz 2011. Inače, ni pobjednica Darija nije se baš usrećila s Hrvatskom televizijom. Ranije je već bilo slučajeva da se solidna pjesma uništi lošim prijevodom na engleski, no njoj su to učinili čak 2 puta. Nakon što je javnost ismijala prvi prijevod pod nazivom Break a Leg, napravljen je drugi, također ne osobito originalan prijevod. Hrvatska televizija nastavlja s eksperimentima i 2012. kada potpuno ukida Doru i na Eurosong direktno šalje Ninu Badrić s pjesmom koja je već ranije bila objavljena na njenom albumu. 2013. pak na Eurosong odlučuje poslati Klapu kao nešto potpuno izvorno iz Hrvatske. Za tu prigodu
okupili su 6 klapskih pjevača, koji prethodno nikad nisu nastupali zajedno. HRT je isticao da je klapsko pjevanje na listi UNESCO-ve nematerijalne svjetske baštine, dok su kritičari primjećivali da je tradicionalno klapsko pjevanje bez glazbene pratnje, odnosno a cappella. Unatoč kritikama, HRT je odlučio tradiciju forsirati do kraja. Klapu su tako odjenuli u alkarske nošnje, ponovo zaboravljajući da se sinjski alkari baš i ne bave pjevanjem. Unatoč solidnoj pjesmi, Klapa s mora nije se plasirala u finale, pa Hrvatska televizija odlučuje potpuno odustati od nastupanja na Eurosongu. Kako su istaknuli u objavi za medije, bilo je to zbog loših rezultata i financijskih poteškoća. Inače, tko ne zna, HRT se uglavnom financira od obavezne pretplate. Ironija je bila da je u srpnju te godine Hrvatska ušla u Europsku uniju, a u rujnu izašla s najvećeg europskog glazbenog natjecanja. 2014. Eurosong je tako održan bez Hrvatske, a 2015. godine Hrvatska televizija je odlučila da ga čak neće ni prenositi. Bilo je to prvi put nakon 1992. da se Eurosong nije emitirao u Hrvatskoj. Od 2016. strasti su se malo smirile, no i dalje je zadržan običaj direktnog biranja predstavnika za Eurosong. U sljedeće 3 godine Hrvatska televizija redom je birala Ninu Kraljić, Žaka Houdeka te Franku Batalić. I onda napokon, 2019. nakon 8 godina, vratila se Dora. Održana je u Opatiji, ali ne više u hotelu Kvarner, nego u novoj sportskoj dvorani Marino Cvetković. Najviše hvaljen nastup na toj Dori bio je u revijalnom dijelu večeri. Bio je to nastup Mijane Govetić i Dine Jelusića, koji su izveli uspješnice s ranijih Dora. Neke od zanimljivijih pjesama na toj Dori izveli su grupa Mantra. Luka Nižetić te Lorena, koja je osvojila drugo mjesto s pjesmom Tower of Babylon skladatelja Tončija Huljića. Budući da je te godine Eurosong održan u Izraelu, mnogi su smatrali da je upravo ta pjesma bila pravi izbor za Hrvatsku. Međutim, pobjednik Dore bio je Roko, koji u Tel Avivu nije uspio proći u Eurovizijsko finale. Unatoč tome, postigao je da javnost ponovo raspravlja o Dori. Naime, svi su imali mišljenje o tome trebaju li hrvatskom izvođaču na pozornici anđeoska krila ili je to čisti kič. U godinama dok se Dora nije održavala, a kao posljedica hrvatskog ulaska u Europsku uniju, više od 20.000 stanovnika Hrvatske se odselilo u Irsku. 2020. na Dori je tako izvedena pjesma pod nazivom Vrati se iz Irske.
90-ih godina takav bismo naziv vjerojatno razumjeli kao Vrati se s Eurovizije, koja se tih godina najčešće održavala upravo u Irskoj. Međutim, 2020. naziv je budio gorke asocijacije na sve one stanovnike Hrvatske koji su u Irskoj pronašli svoj novi dom. Vrati se iz Irske, ceste su im skliske, nema tamo sunca ni maslinovog ulja. Vrati se iz Irske. Zapažen nastup na Dori 2020. imala je i Kolonija s novom pjevačicom, Jača od kamena, oluja lavina, moja je zidina. čija je suparnica bila bivša pjevačica Kolonije Indira. Imam srce koje bježi, uzmi lance pa ga veži. Bila je tu i Mija Negovetić, koja je osvojila isti broj bodova kao Damir Kedžo, međutim, za razliku od ranijih godina, sad je vrijedilo pravilo da u slučaju izjednačenosti glasovi gledatelja vrijede više od glasova žirija. Tako je pobjednik Dore postao Damir Kedžo. Divlji vjetre, tuna moj prag, uvelo lišće donesi mi i kišu neka ostavi trag. I dok je nacija raspravljala je li na Eurosong ipak trebalo poslati Indiru ili Miju Negovetić, iz Kine se u Europu prišuljala opasnost zbog koje će Eurosong prvi put u povijesti biti otkazan. Bio je to, naravno, koronavirus. Epidemija izazvana koronavirusom natjerala je građane na boravak u zatvorenom, te većina dane provodi s obitelji unutar 4 zida. Umjesto nastupa u Rotterdamu, svi izabrani izvođači morali su se zadovoljiti zamjenskim show programom. Tako je Damir Kedžo postao najveći pehist u povijesti Dore, budući da nije uspio iskoristiti svoju šansu. Dora 2021. također je održana u sjeni koronavirusa. Bila je to prva Dora bez publike u dvorani, bez čestitanja pobjednicima i s obaveznim razmakom na pozornici. Da bi izvođači uopće ušli u dvoranu, morali su imati negativan test na COVID-19. Zbog toga je bez svojih plesača ostala Brigita Vuco, budući da njihov test nije priznat kao valjan. Bilo je to vrijeme zatvorenih kafića i restorana, pa se u pozadini javljanja za glasanje moglo vidjeti puste ulice hrvatskih gradova. Činilo se kao da su svi kod kuće, a na to je utjecao i leden zimski dan. U godini kad su praktički zabranjena javna okupljanja, čak i javno rukovanje te grljenje, jedna od pjesama na Dori pjevala je o slobodi. Nakon što smo 20-ak godina slobodu uglavnom doživljavali kao nešto što se podrazumijeva, ona je 2021. ponovo postala aktualna tema. O slobodi su pjevali Toni Cetinski i Kiki Rahimovski, s asocijacijom na neslaganje sa strogim vladinim mjerama uslijed pandemije koronavirusa. Imaš pravo reći što na srcu je, iako griješiš, sloboda je. Koronavirusu usprkos i publika i mediji istaknuli su da je Dora 2021. imala najbolju produkciju do tada. Na njoj su dominirali mladi izvođači i pjesme modernog prizvuka. Jedna takva pjesma je i pobjedila. Autor pjesme, Branimir Mihaljević, Albinu je inače zapazio godinu ranije baš na Dori, kad je ona nastupala u show programu, pa je to ujedno bila i jedna lijepa priča o uspjehu.
Od ostalih izvođača na Dori istaknuli su se Nina Kraljić, koja je završila na 2. mjestu, Bernarda, koju su također mnogi favorizirali, kao i Filip Rudan s jednim od najjačih vokala na Dori. Uz sve njih stjecao se dojam da Doru očekuje svijetla budućnost. Nakon mnogo godina, čak je i glasanje na Dori ponovo bilo uzbudljivo. I to po takozvanom švedskom modelu. A publika i žiriji glasali su jednako, čime je Albina skupila priličnu podršku za odlazak na Eurosong. Ipak, unatoč velikoj podršci, Albina nije uspjela izboriti prolazak u finale. Prije kraja ovog videa pogledajmo još i malo statistike, te doznajmo o čemu se sve pjevalo u 22 izdanja ovog popularnog festivala. Pod rednim brojem 8, Srna i Vuk 10 bodova. Sorry što prekidam happy meal, tjeme u plamenu nije drill, vatra zemljom kudi, a tvoja pažnja budi. Bilo je tu pjesama o zaštiti prirode, pjesama s biblijskim motivima, Raduj se, dođi i ne boj se reći, pjesama o vanzemaljcima, i naravno najviše pjesama o ljubavi. Bilo je tu i pjesama čiji su nas zvukovi vodili u različite hrvatske regije, na primjer u Istru, Buongiorno, dobaran dan, ja pišem se Istrijan, ma mirno morate spat, aš nisam u Dalmaciju, Najljepša stvar i najljepši tren, odavno nisam bio zaljubljen. Slavoniju, Hvala ti za sve divne godine. ili u Međimurje. Bilo je tu izvedbi s plesačima, izvedbi bez plesača, bilo je plesača u šarenoj odjeći, a i plesača bez mnogo odjeće. Neki su se na Doru vraćali i nakon što su već pohodili Eurosong,
A na Dori su nastupali i veterani poput Tereze, Olivera Dragojevića, Poslije tebe ljubav više nikom neću dati. Lucija. ili Zdenke Kovačiček. Shvatila sam sve, za tebe ja sam previše, ti imaš odgovor na sve, a za mene, a ne. Tu su se izvodile pjesme raznih žanrova, od punka i roka, Ljubavi moja jedina. preko countryja, To see the shadow coming on your smile. tipičnih šlagera, sve do densa i popa. Hoću sebi pravoga, a mene si. Evo dobila. Zaplakaću, zapjevaću, neka čuju svi. Najviše se pjevalo na hrvatskom jeziku, no bilo je i pjesama na engleskom, na nepostojećim jezicima, čak i na znakovnom jeziku. Bilo je tu i fraza na talijanskom, francuskom, čak i latinskom. Što se tiče stihova na engleskom, stječe se dojam da su se oni prilično poboljšali. Prije 20-ak godina engleski stihovi na Dori zvučali su ovako. Zato se može zaključiti da engleski stihovi kod današnjih mladih izvođača zvuče mnogo prirodnije. I na kraju ostaje nam otkriti tko su apsolutni rekorderi po broju nastupa na Dori. Na ovom festivalu čak 8 puta nastupili su Alen Vitasović, i Giuliano. Dok je ukupni rekorder Jelena Rozga, koja je na pozornici Dore nastupila čak 9 puta. Ponekad sama, a ponekad s magazinom. Na svijetu sve, na svijetu sve, u tebi je. Zanimljivo, 2006. nastupila je 2 put u istoj večeri. Jednom sama, a jednom s magazinom. Kasni sat, sve je dobro, al me strah da je njena sjena tu kraj nas. Kao zaključak, nadamo se da će hrvatska televizija zadržati postojeći koncept Dore. Čak i ako ne pobjedi uvijek pjesma s eurovizijskim potencijalom, neka netko barem pita gledatelje za mišljenje. Osim toga, današnji mladi izvođači svakako zaslužuju šansu kakvu su 90-ih na Dori imali Giuliano, Jelena Rozga ili Petar Grašo. Vremena se možda jesu promijenila, ali današnji talenti također trebaju odskočnu dasku. Za sam kraj, preostaje mi poželjeti vam uživanje u budućim Dorama. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav!